Vlahušić optužio Frankovića da je donio odluku prema kojoj će se narušiti vizure petke. Franković: oni koji su omogućili da dijelovi grada izgledaju kao čardaci, sad žele spriječiti izglasavanje GUP-a. Franković zatražio od Ministarstva financija otpis plaćanja paušalnog poreza za privatne iznajmljivače. Niz bez poraza od preko 730 dana i 34 utakmice za redom došao kraju. Košarkašice Raguze poražene od Medveščaka u Zagrebu. Poražen je ovog vikenda i Jug u dalmatinskom derbiju. Poštovani gledatelji, dobar dan, gledate vijesti. Platforma Dubrovnik, naš grad, održala je konferenciju za medije na kojoj se kandidat za gradonačelnika Andro Vlahušić osvrnuo na izmjene i dopune GUP-a grada Dubrovnika. Kako su nastale te kako je došlo do potpuno neuobičajene situacije da se na padinama petke promijeni mogućnost izgradnje do 22 metra visine. Ivana Smilović. Zaiskrila je opet na liniji Franković Vlahušić vezano za GUP. O tome tko bolje upravlja gradom, bivši ili sadašnji gradonačelnik, svatko ima svoje mišljenje. Pa ovaj se vele ništa nije prtio, kaže da nema inspekcije, nema komisije, radi svak što je koga volja. To mislim. Ali je ista pasta i jedan i drugi. Znate, svi znaju svome petku posu. Ja bi volio kad bi ja mogao zamijeniti, ja mislim da bi upravljao malo bolje. Ja mislim, ne znam, možda ne bi, jel? Ja doma ne upravljam bez žena, možda bi kad bi došao za gradonačelnika bolje bi upravljao. Trenutni sukob vezan je za najnovije izmjene i dopune GUP-a, a gradonačelnik Franković preventivno je reagirao na najavu konferencije za medije liste Dubrovnik naš grad. Tužno je i žalosno da upravo oni koji su omogućili da nam pojedini dijelovi grada izgledaju kao čardaci, sutra žele lažima pokušati onemogućiti da izglasamo na sjednici gradskog vijeća izmjene GUP-a grada Dubrovnika. Vjerujem da toliki strah u njihovim očima leži u činjenici kako će možda morati vratiti neke prethodno uzete novce. A danas liste kažu kako njihovi gradski vijećnici neće podržati prijedlog za dopune izmjene GUP-a. Jedan od razloga je ograničavanje visina kuća. Da apsurd bude veći, člankom 5 navedenih izmjena kao razlog izrade navodi se visoka cijena nekretnina u užem dijelu grada koja onemogućuje rješenje stambenih pitanja. Istovremeno, naša gradska vlast, smanjujući visine, dovodi do toga da obiteljske kuće neće moći raditi na dogradnju i da mlade obitelji neće imati takvu mogućnost rješavanja situacije. Najviše je prigovora upućeno sadašnjem gradonačelniku zbog mogućnosti da se na padinama petke gradi hotel kompleksa Maestral, visine do 22 metra. Vlahušić kaže da prema njegovim informacijama nitko uključen u izradu plana to nije podržao, a sličan zahtjev je odbijen hotelu Sumratin. Prema informacijama koje raspolažem, to je odlučio samostalno Mato Franković, nakon sastanka s investitorom. I donio odluku, građani ne mogu imati ni 9 metara, spustamo ih na 8 metara, sa 15 metara spuštamo na 13 metara, a ovdje rekonstrukcija koja je nužno potrebna za sve ove hotele, mislim da smo se svi toga svjesni, se donosi 22 metra. Što se tiče Maestrala, Franković dalje od jučerašnje Facebook objave nije htio komentirati. Vezano za izmjene GUP-a koje se tiču hotela Maestral, želim jasno i nedvosmisleno reći kako se hotelima Maestral ovim izmjenama GUP-a ništa niti povećava, niti smanjuje. Odluka o izmjenama i dopunama GUP-a ostaje na gradskim vijećnicima, a o njoj će glasati na zadnjoj sjednici u ovom sastavu, za tjedan dana. Gradonačelnik Mato Franković zatražio od Ministarstva financija otpis plaćanja paušalnog poreza za privatne iznajmljivače u turizmu za prvi i drugi kvartal 2021. godine, te smanjenje paušalne turističke pristojbe. Mjeru otpisa paušalnog poreza grad Dubrovnik uključio je u paket pomoći za prevladavanje krize i prošle godine. Naime, iako navedenu mjeru donosi Vlada Republike Hrvatske, odnosno mjerodavno Ministarstvo financija, prihod po ovoj osnovi prihod je proračuna grada Dubrovnika. U dopisu upućenom ministru Zdravku Mariću, gradonačelnik Franković navodi kako se prema sadašnjim najavama postupni oporavak turističkog tržišta može očekivati tek od 15. lipnja. Stoga se navedeni prijedlog upućuje za prva dva kvartala. Također predložio je da se razmotri smanjenje obveze plaćanja paušalne turističke pristojbe, sličnim modelom kao i u 2020. kada je privatnim iznajmljivačima odobreno smanjenje obveze za polovicu iznosa.
U emisiji na dnevnoj bazi gostovao je Pero Brbora, predsjednik uprave zaklade braće Nikole i Miha Mihanovića. Bilo je riječi o zakladi, njezinoj povijesti i misiji, te aktualnoj situaciji sa zemljištem između Vukovarske ulice i ulice doktora Ante Starčevića. Pred gradskim vlastima, znači od 99. od gradonačelnika Bogdanovića, pa nadalje do dan danas, mi nismo uspjeli ishoditi bilo kakav papir jer smo jednostavno bili ignorirani, maltretirani kroz koje kakve birokratske zavrzlame i nakon toga se odlučilo da se povjeri posao investitoru koji je potentan, koji ima novac da može se nosi sa takvom birokracijom. Znači radi se o pravnom poslu gdje je vlasnik zemljišta ulaže svoju vrijednost, jednu pretpostavljenu vrijednost koja je trenutačno na tržištu, uz to da investitor ogradi, izradi projekt i ogradi i uruči određenu količinu neto kvadrata zakladi u ruke u određenom ugovorenom roku. Prema tome, mi tim poslom nismo ništa otuđili, kako govori Pero Vićan, inače majstor u sklapanju ugovora o preprodaji nekretnina. Emisiju na dnevnoj bazi možete gledati na našem Facebooku i YouTube kanalu. A u posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 150 novih slučaja zaraze koronavirusom. Broj aktivnih slučajeva danas je ukupno 6280, među njima su 1033 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je 95 pacijenata na respiratoru, preminulo je 13 osoba. U našoj županiji zabilježeno je 6 novih slučajeva zaraze koronavirusom, izliječene su 23 osobe. U posljednja 24 sata obrađena su 42 uzorka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 70 osoba pozitivnih na koronavirus, u samoizolaciji 1109 osoba. Na zahtjev načelnika općine Konavle Bože Lasića, ministar zdravstva Vili Beroš odobrio je ispostavu dodatne količine cjepiva za općinu Konavle. Robert Žarak. Situacija u Konavlima jedno vrijeme bila alarmantna i dok zaraženih koronavirusom još uvijek ima, njihov broj je sada već opao. Iz Konavala kažu kako su strože mjere učinile svoje. Definitivno su mjere značajne i mjere su najbitnije i one doprinose u stanju ovakvom kako je. Ljudi kad pazu, ljudi kad se ponašaju odgovorno, onda su naravno i brojke značajno manje. I mislim da isto tako doprinio što smo brzo reagirali u datom momentu, pa smo zatvorili vrtiće i škole i sva druga događanja i to se zaustavilo dalje nekako progresivno širenje virusa na području naše općine. Nadu ulijevaju i dodatne količine cjepiva koje će biti isporučene za općinu Konavle. Tako da očekujemo da će se ovaj tjedan procijepiti. Pa nadamo se do 95%, ako ne više svih stanovnika koji su od 65 godina pa nadalje stari. Dakle, taj najranjiviji dio naših stanovnika su mještana. Virus ne miruje, tako je pad brojeva u Konavlima popratio porast u dolini Neretve. No u Konavlima su dokazali kako je moguće boriti se protiv visokog broja zaraženih. Dok jedni u mjerama vide spas, drugi u njima vide udar na ljudska prava i slobode. U subotu se i u Dubrovniku održala svjetska povorka za slobodu, mir, demokraciju i ljudsko dostojanstvo. Mira Lazijadić. Bodrimo jedni druge, osnažimo i one koji prolaze kroz taj proces. Živimo naše živote slobodno, kao slobodna ljudska bića. Dosta laži! Dosta laži! Dosta laži! Život je kretanje, disanje, grljenje i ljubljenje. Ljubav, hrabrost i samopouzdanje naša su hrana. Normalno i točka. Samo su neki od natpisa koji su u subotu nosili prosvjednici u povorci za slobodu. Kako kažu, nametanje silnih mjera vezanih za koronu koja oduzimaju temeljna ljudska prava i slobode nisu utemeljena ni opravdana. 99,9% ljudi je izliječeno bez lijekova namijenjenih za COVID-19 i bez cjepiva. Zašto se sada počelo maltretirati ljude i sa cijepljenjem, prisilnim? Ovo je prisilno cijepljenje kad on uvjetuje da ti ne možeš prijeći granicu ili dobi posao, ovo već prelazi u diktaturu. Tu smo za slobodu i za demokraciju, za slobodu izbora, za slobodu odlučivanja, za slobodu kretanja. Bez cenzure, bez ičega, bez laži.
Koronu ne negiraju, kažu, već se bore za blaže mjere. Zašto ste se okupili danas? Za slobodu svih građana cijelog svijeta. U stvari za ljudska prava, za povrat ponovno dostojanstva, prava na rad, prava na sve, u stvari, što se nam oduzeta samim mjerama. Iako ne negiramo ništa što se događa okolo, samo jednostavno je, mislim da je pretjerano. Ja osobno, kao osobno, smatram da jesu mjere pretjerane, iako nitko ne negira da virus postoji, međutim smatram da je cijela priča malo prenapuhana. Prosvjednici smatraju kako nema stvarne potrebe za rigoroznim mjerama kakve stožeri diljem svijeta donose. Napisana je deklaracija Barringtonska. Predane su tužbe prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji i svim stožerima i vladama koji uvode ove mjere, koje su bez osnove. Sve mjere od maske, fizičke distance, zatvaranja škola, poslove nemaju nikakvu znanstvenu podlogu. Prosvjed osim u Hrvatskoj držao se u 40-ak zemalja diljem svijeta, a u Dubrovniku su svoje nezadovoljstvo prosvjednici pokazali prošetavši od Pila do crkve Svetog Vlaha. Često na sam dan izbora gledate u mnoga imena za koja nikad niste čuli. U vijestima Libertas televizije predstavljamo svaki dan po dvoje kandidata, bolje znanih ili neznanih, koji bi vas mogli zastupati u iduće 4 godine. Iva Vukšić. Dustra je objavila svoje kandidate za gradsko vijeće, a jedna od njih je poznata u sportskim krugovima. Ana Lamat iz Dubrovnika, rođena 1976. Završila srednju ekonomsku školu, Fakultet za turizam i vanjsku trgovinu. Radim u osiguravajućem društvu 20 godina. U sportu sam zadnjih isto 20 godina, kao predsjednik kluba zadnje 4 godine i kao voditelj škole trčanja Dubrovnik zadnjih 6 godina. Ana ističe kako je stranka okupila mlade snage i kako se među njima najbolje i osjeća. Pa gledajući ovu cijelu situaciju, i naravno ja nisam osoba koja sjedi po kavama i komentira, ja sam osoba koja želi raditi, koja želi nešto napraviti. Dustra mi se činila jedna najprimjerenija, kako bi rekla, stranka gdje ima puno mladih ljudi, ljudi koji su nekako s istim ciljem i ljudi koji uistinu rade i koji žele bolje ovom gradu, prvenstveno sportu. Ako bude izabrana u gradsko vijeće, ističe kako će se zalagati za bolju sportsku infrastrukturu grada Dubrovnika, objašnjava zašto se opće i našla na listi Dustre. Pozvali su me u stranku, konkretno Željko Raguž, on je okupio sve te mlade sportaše, ljude koji su tu nekako s istim ciljem, i eto ja, tu sam. Iako još nisu poznati svi kandidati Dubrovačkog demokratskog sabora, ima jedno ime koje se spominje, a poznato je iz neke druge, ne baš političke priče. Ja sam Slavica Grkeš, rođena 89. godine u Dubrovniku, gdje sam odrasla i školovala se, još se uvijek školujem. Udana sam i majka 2 dječaka. Slavica ističe kako je uvijek prema politici imala averziju, no iznutra će, smatra, imati priliku promijeniti stvari na bolje. Prema politici sam iskreno uvijek imala neku averziju, zato što ja sam dosta aktivistički djelovala da zaštitim prava privatnika, pogotovo na ovoj našoj lokalnoj razini vlasnika agencija, jer sam i potpredsjednica strukovne grupe putničkih agencija u Dubrovniku, privatnih iznajmljivača, brodara, prijevoznika i svega ostalo. Znači, ja radim u turizmu, u turističkoj agenciji, tako da i pogotovo zadnjih godinu i po dana otkad ne radimo, i mislim da je to jedini put gdje možemo donijeti neke promjene u gradskom vijeću, zato što se najviše odluka donosi sa razine grada. Slavica se u politiku uključila još prije 4 godine na listi Dubrovačkog demokratskog sabora, na kojoj se i danas nalazi. Međutim, zbog posla i svega nisam se mogla aktivno uključiti i sada sam isto tako odlučila biti na istoj listi. Predstavljanje onih koji imaju želju predstavljati vas iduće 4 godine gledajte svaki dan u vijestima Libertas televizije. Ovaj vikend obilježio se Međunarodni dan kazališta za djecu i mlade te Svjetski dan lutkarstva. Tim povodom kazalište Marina Držića ugostilo je članove Hrvatskog centra Asitej i Unima. Mirela Zijadić.
Dan i noć izmjenjivaše se bez prestanka. Jesen je slijedila ljeto, jesen zimu i tako bez prestanka. Manifestacija je započela u atriju palače Spon za otvorenjem izložbe lutaka, a isti taj dan u kazalištu Marina Držića održana je predstava za djecu Bajka o Baki Mokoš u režiji Srđane Šimunović. Zapravo se ova ideja rodila negdje prije 2 godine kad sam sudjelovao baš na danima profesionalnih kazališta za djecu i mlade u Čakovcu, pa se težo, pa smo razgovarali o tome kako zapravo taj kraj, naš krajnji jug, odnosno Dubrovnik, nije član tog međunarodnog udruženja i tu su zapravo nekako već počeli razgovori o tome da je strašno bitno da se sjever i jug, odnosno cijela Hrvatska, poveže u ovakvu jednu organizaciju. Ideja je bila, kaže Tišljarić, da se usprkos lošim uvjetima Međunarodni dan kazališta za djecu i mlade te Svjetski dan lutkarstva održi baš u Dubrovniku, a Svjetski dan lutkarstva se počeo obilježavati 2003. godine. Hrvatski centar UNIMA se odmah sljedeće godine pridružio tome i mi od tada, od 2004. godine, obilježavamo u Hrvatskoj Svjetski dan lutkarstva i to u zajedništvu s našom srodnom udrugom Hrvatskim centrom Asitež, koji dan ranije obilježava svoj dan. I od prvih tih naših dana želja nam je bila svake godine biti u nekom, sa našom centralnom proslavom, biti u nekom od drugih gradova u Republici Hrvatskoj. A ove godine red je došao i na Dubrovnik. Udruženje Asitež u svom djelovanju ima i 2 festivala. Jedan festival je nacionalni strukovni festival profesionalnih kazališta za djecu i mlade sredinom listopada u Čakovcu, gdje se od prijavljenih, evo prošle godine je bilo 29 predstava prijavljenih, selektira 10 predstava, koje onda pogleda žiri, dodjeljuje se 10 nagrada na tom festivalu, a profesionalno vođenje kazališta, znači djeca koja su u dramskim studijima sa svojim predstavama, imaju festival. U Saloći od Zrcala u suradnji s dubrovačkim knjižnicama također je održana promocija književne revije 100 godina lutkarstva u Hrvatskoj te promocija knjige Duša u stvari. Svjetski dan voda obilježio se informativnom šetnjom preko Straduna kako bi se osvijestila činjenica prevelikog onečišćavanja voda ljudskim djelovanjem. Mija Josipović. Ove godine Svjetski dan voda obilježava se pod motom Vrednovanje vode, kako bi se podignula svijest o neophodnoj zaštiti voda i suzbijanju njenog daljnjeg onečišćavanja. Odlučili smo napraviti takozvanu informativnu šetnju i malo vidjeti među građanima što oni misle o vodi, je li zagađena, jesu li zadovoljni kvalitetom vode. Za sad smo čuli da su ljudi uglavnom zadovoljni kvalitetom vode, međutim veliki problem na dubrovačkom području je prisutnost Escherichia coli u ljetnoj sezoni. Mislim da su podjednako odgovorni i građani sami i lokalne vlasti. Tako da ovim putem apeliram da nešto poduzmu po tom pitanju. Jer znači nije sad samo, ne radi se tu samo o kupanju u čistom moru. Radi se i o morskim organizmima koje mi redovito jedemo. Htjela bi čestitati svima dan voda i da se osvrnemo na ustavno pravo svakog građanina koje garantira dostupnost zdravstveno ispravne vode svakom građaninu. Ljudskoj neodgovornosti naspram prirode dokaze nalazimo na svakom koraku. Najviše divlja odlagališta kod izvora pitke vode, a isto tako betonizacija i stanovništvo koje nije ekološki osviješteno. Isto tako i ovo sve što se događa, razni pokusi i tako dalje u atmosferi i u zemlji, sve to djeluje na pitke vode. Sačuvati prirodu ne može pojedinac, već cjelokupna zajednica. Ja znam da tamo u župi ulaze sa dosta kuća kanalizacije koje nije spojena na kanalizaciju, direktno idu u potoke, ono ulazi umoreno, znamo u kuparima što je onaj... Ja baš govorim o župi što najbolje znam, kanalizacija nije izvedena koliko treba, nego direktno ulazi dole, dogodi se ljeti da je puna je ovaj plaža fekalija i tako, a najviše smeće, što ljudi bacaju smeće. Što mislite kako bi pojedinac mogao? Jedino može da sam sebe, da je svjestan da ne baca smeće.
Eto, jedino to, što pojedinac može tu učiniti, ništa drugo. Da je samosvjestan, eto. Uz onečišćavanje voda, Hrvatska i svijet bore se s mnogim drugim globalnim problemima, poput klimatskih promjena, onečišćenim zrakom, izumiranjem pojedinih vrsta životinja i organizama i otapanjem ledenjaka. Sve je posljedica našeg ljudskog življenja na planeti, koju sebično podređujemo svojim potrebama. Sport. 735 dana i 34 utakmice u nizu. Toliko su košarkašice Raguze bile nepobjeđene. Niz je zaustavio zagrebački Medveščak rezultatom 77-66. Tako je aktualni prvak zaustavio niz koji je trajao 2 godine, no na tablici lige za prvakinje Dubrovkinje su i dalje na vodećoj poziciji, a prostora za kiks više nema ako se želi osigurati prednost domaćeg terena u finalnoj seriji. Podsjetimo, prve dvije ekipe na tablici igraće finale na 3 pobjede. Do finala ostala su još 3 kola, a u idućem u Gospinom polju dočekuju osječku Mursu. A vikend iza slijedi polufinalni susret Kupa Ružice Megla i Rimac. Nije poraz, nego lekcija, napisale su košarkašice na Facebook statusu kluba. Vaterpolisti Jug Adriatic Osiguranja u rezultatskoj su krizi. Ovog vikenda sva 3 boda iz Gruža odnio je splitski Jadran. Završilo je 13-15. Tako je momčad Vjekoslava Kobeščaka upisala svoj 5. poraz u 2021. godini. 2 u prvenstvu Hrvatske, 2 u Ligi prvaka i 1 u finalu Kupa. Situacija na domaćoj tablici nakon ovog poraza dodatno se zakomplicirala. Prve 3 momčadi su Mladost, Jadran i Jug, a sve 3 momčadi imaju 33 boda. Idući izazov Jugaša je Final Four regionalne vaterpolo lige zakazan u vikendu pred nama u Zagrebu. Kompletiran je regularni dio paket 24 Premier lige. Dubrovnik u ligu za ostanak kreće sa zadnjeg mjesta, a također neslužbeno doznajemo kako bi sutra mogao biti poznat ishod cijele situacije u klubu. Očekivano Dubrovnik u izmijenjenom sastavu nije mogao parirati Dubravi, momčadi koja je u konačnici 3. plasirana na tablici, završilo je 16-39. U redovima domaćih briljirao je Nedjeljko Jurković, čak 9 pogodaka, a njegovih 9 pogodaka uživo je gledao trener Dubrave Krešo Ivanković, još važnije, trener rukometne reprezentacije u 18. 3 pogotka postigli su Antonio Lopina i Toni Jakić, Jernog, Antonio Tomić, Mateo Njirić, Ivo Kristović i Maroje Purin. Slijedi Liga za prvaka, a igraju je 4 prve momčadi lige zajedno sa Zagrebom i Nekseom, a drugih 6 igraće Ligu za opstanak, u koju Dubrovnik sa zadnjeg mjesta prenosi 0 bodova, a neslužbeno doznajemo kako danas i sutra traje elektronska skupština kluba, a konačni ishodi i rezultati trebali bi biti poznati sutra. Antun Račić ovog vikenda nije uspio braniti titulu bantam kategorije u KSV-u jednoglasnom sudačkom odlukom. Nakon 5 rundi pobjeda je pripala izazivaču Sebastijanu Pšibiću. Tko će biti Antunov idući protivnik još nije definirano, no jedna od opcija je da bi to ponovno mogao biti Pšibić. A sada pogledajte Libertas Info. Dolazi nam toplije i ljepše vrijeme koje izmami na prometnice ljubitelje vožnje motociklima i mopedima. Svjedoci smo sve češćeg stradavanja ove kategorije vozača na cestama diljem Hrvatske. Iz tog razloga pripazite na motocikliste u vožnji, pazite na mrtvi kut, te im nemojte oduzimati prednost u prometu. U organizaciji Dubrovačkih knjižnica u petak 26. ožujka u 18 sati održat će se online predavanje utjecaju elektroničkih uređaja na djecu školske dobi. Predavanje je namijenjeno roditeljima i učiteljima te svima onima koji rade s djecom školske dobi, ali i svima koji žele doznati na koji način funkcionira mozak adolescenata i na koji način elektronički mediji utječu na razvoj mozga u tom periodu. Kakve posljedice njihov utjecaj ima na kognitivni, emocionalni i socijalni razvoj adolescenata, te na koji način odrasli mogu biti podrška djeci i mladima u procesu odrastanja u virtualnom svijetu. Više informacija o događaju možete pronaći na internet stranicama Dubrovačkih knjižnica. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Na svjetskim tržištima cijena nafte pala je više od 6%, što je 2. tjedan za redom, kako su ulagači pod pritiskom zbog mogućeg zatvaranja uslijed novog vala koronavirusa. Cijena barela na londonskom tržištu prošlog je tjedna pala 6,8%, dok je na američkom tržištu barel pojeftinio 6,4%. Drastičan pad cijena vjerojatno je posljedica strahovanja trgovaca da se potražnja za naftom neće oporaviti tako brzo.
kao što su se nadali zbog problema s kontroliranjem koronavirusa u Europi. Cijena nafte pritisnula je i izvješće američke vlade koje je pokazalo da su u prethodnom tjednu zalihe porasle, što ukazuje na slabost potražnje. Tako su prošloga tjedna cijene nafte pale s najviših razina od siječnja prošle godine. Trgovcima i dalje podršku pruža ograničena proizvodnja organizacije zemalja izvoznica nafte i njezinih saveznika. Ta skupina već dulje vrijeme koordinirano smanjuje proizvodnju za 7,2 milijuna barela dnevno, kako bi je uskladila sa smanjenom potražnjom u vrijeme pandemije koronavirusa. Iako je dobro poznato kako aplikacije prate svoje korisnike te nekada i prodavaju njihove podatke, mnoge će iznenaditi točne brojke koje su nedavno otkrivene. Apple je u svojoj trgovini aplikacija uveo neke promjene zbog kojih je puno jasnije tko nas i koliko prati. Naime, s uvođenjem opcije privatnost aplikacije, sve aplikacije koje su korisnicima dostupne na Appleovoj trgovini moraju nabrojati koje sve podatke koriste za praćenje i za što se ti podaci koriste. Naprimjer, za oglašavanje trećih strana, oglašavanje developera, analizu, personalizaciju proizvoda, funkcionalnost aplikacije i sl. Na temelju tih podataka, kompanija P-Cloud istražila aplikacije, njihovu privatnost te objavila popis najinvazivnijih aplikacija. Tako će rijetko koga iznenaditi kako su dvije aplikacije koje najviše prikupljaju podatke upravo Instagram i Facebook. Instagram tako dijeli čak 79% informacije o osobnim podacima korisnika, a popis podataka koji se prikupljaju, koriste i dijele zaista je velik. Pored osobnih podataka, maila, telefonskog broja, ID-a uređaja korisnika, taj popis podataka uključuje i povijest kupovina, financijske informacije, lokaciju, telefonske brojeve, fotografije, fotografije i videozapise, povijest pregledivanja, povijest pretraživanja i brojne druge podatke. Facebook je na drugom mjestu sa samo 57% podataka korisnika. Među top 10 aplikacija koje prikupljaju najviše podataka i dijeli ih s trećim stranama, nalaze se neke koje se ne koriste u Hrvatskoj, ali nekoliko njih koje su prilično popularne. Među najgorima tako se nalaze i LinkedIn te Uber Eats, zatim YouTube i YouTube Music, a na zadnja tri mjesta nalaze se Deliveroo, Duolingo te eBay. I dalje promjenjivo vrijeme uz buru. Pogledajte vremensku prognozu. Do kraja dana promjenjivo oblačno u sunčana razdoblja. Na Jadranu će puhati jaka i olujna bura pod Novelebita s orkanskim udarima. Najviša temperatura zraka uglavnom od 9 do 12 Celzijevih stupnjeva na obali i otocima. Gorica 9 Celzijevih stupnjeva, Cavtat, Gruda, Župa 10, Mokošica, Gruž 12, Lapad 11. Metković Vid 13, Ploče Lastovo 12, Mljet 10, Vela Luka te Korčula 12 Celzijevih stupnjeva. Sutra na Jadranu pretežno sunčano, a u unutrašnjosti promjenjivo oblačno i uglavnom suho. Prije podne jaka i olujna bura koja će krajem dana slabjeti. Najniža jutarnja temperatura zraka na moru između 3 do 7 Celzijevih stupnjeva, a najviša dnevna od 9 do 13 Celzijevih stupnjeva. U srijedu još ujutro oblačna razdoblja, popodne razvedravanje. Puhaće bura, temperatura zraka od 3 do 13 Celzijevih stupnjeva. Slično kao i prethodnih dana, glavno obilježje vremena bit će izražen sjeverni vjetar u unutrašnjosti, a na Jadranu bura. Potrebna je adekvatna zaštita od hladnoće. Iako će povremena sunčana razdoblja podržavati dobru radnu koncentraciju, meteoropati se mogu žaliti na glavobolju i umor. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici mogu biti pojačani vremenskim utjecajem. Poštovani gledatelji, toliko za danas u vijestima. Svakako ne propustite pogledati emisije 10 neobičnih minuta i zadnjeg reda. Hvala na pažnji i želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja!